Da im koronavirus, ali i nepodnošljive vrućine ne mogu ništa, pokazuju dubrovački bukeri koji po najvećim vrućinama i dalje gostima neumorno organiziraju brojne izlete. Kažu kako situacija ipak nije loša. Pa malo je bolja situacija nego što je bila na početku, svi su živnuli, svima je više dosta i korone i zabrana i svega, ljudi su željni prijašnjeg života, žele ponovo putovati, razgledati, kupati se, uživati, mislim, poboljšalo se. Znači, situacija je lijepa, baš ima dosta gostiju, veselimo se svakom gostu, toplo je, očekujemo još veće vrućine, čak i tome se veselimo. Uspoređujući promet s rekordnom 2019. godinom, ističu i kako promet nije pao u velikoj mjeri. Komentirali su i trenutačnu situaciju među konkurencijom. Ne, ove godine smo prijateljski, jer nas je prošla godina to naučila, moramo svi jedni s drugima dijeliti, jedni drugima pomagati i sad je stvarno zaraditi ljepota. Nema više onog klanja i nema više onoga zločestoga svađanja i tako to. Kakva je godina s usporedbi sa 2019. koja je bila rekord? Pa moglo bi se reći da je počelo skoro sustizati u nekim stvarima, ali nije još to daleko od toga, ali bar smo živnuli, bar smo krenuli kako je trebalo i prijašnje godine krenuli. Pa sigurno da je bolje i samo neka potraje. A da je situacija među bukerima i ove godine odlična, najbolje pokazuju oni koji su hladne saborske klupe zamijenili vrućim gradskim pultevima. Ivana Pernara, osnivača Živog zida i bivšeg saborskog zastupnika, danas nije bilo na novom radnom mjestu. Ali ako uzmemo u obzir naporan i vruć radni tjedan, reći ćemo da je odmor zaslužen. A provjerili smo i što njegove kolege misle o novom poslovnom pothvatu. Čovjek je skužio šta je pravi posao i konačno ga radi. Ajme, super je to bilo jučer. Nisam bila na licu mjesta, ali sam čula i baš mi je to fora da je došao i da je malo se Ivan poigrao našim poslom. Sezona je u naglom porastu, pa je ono što ostaje svima koji u Dubrovniku žive od turizma, nada da stožer neće uskoro donijeti nove restrikcije, ali i da će se svi uspješno pripremiti za dugu zimu koja čeka pred vratima.